se neće sleći još danima, možda i tjednima, meni nije ovo uopće realno da se događa. Jako sam sretan, ovo je stvarno najsvjetliji trenutak koji sam si mogao zamisliti, a za, kažem, za ovaj grad me veže puno lijepih uspomena. Ovo ništa neće nadmašiti. Ova nagrada je velika zato što nosi ime Meše Selimovića, zato što su mnoga velika imena dobila tu nagradu prije mene, zato što sam u finalu bio sa sjajnim piscima koji su ispisali velike romane, tako da ja ne mogu biti sretni. Jedan dio mene je sretan, a drugi dio je žalostan što nisam to mogu podijeliti upravo s tim kolegama koje jako cijenim i koji hrane i moje pisanje.